Evo nas ovdje na fontani na kojoj više nema vode, a sa fontane ovo je gore pogled na našu kuću. Ovo je kuća Milenka Alfirevića, sa donje strane gledajući ruševina. Evo nas kod Alfirevića kućom. Dobre. Evo nas pred kućom Ljube i Ante, ovo su njihova vrata. Ova dva šipka s jedne i druge strane vrata. Ovo je put prema Barbarića Konobi, a sad dolazimo na mjesto gdje je avion, odnosno avionska bomba ubila babu Mašinicu. To je ovdje doli su ove koze i ovce.